Lijep vam pozdrav, nalazimo se u Priminom salonu na Jankomiru, s nama su Ana i Mija, dame dobro vam jutro, koje će nam predstaviti novo jesensko izdanje Prima interijeri kataloga. O čemu je zapravo riječ? Pa idejno rješenje ovog kataloga bilo je predstaviti našu novu kolekciju za 2020. godinu. Katalog služi kao vrsta vodiča gdje svi kupci mogu izabrati što im se sviđa od našeg namještaja. Namještaje vlastitog dizajna i vlastite proizvodnje, a uz pomoć naših stručnih prodajnih savjetnika uz besplatnu izmjeru i besplatni prijedlog idejnog rješenja mogu opremiti dom cijelokupno, znači bilo koju prostoriju doma. Kako doći do svog primjerka novog kataloga? Katalog će se distribuirati po cijeloj Hrvatskoj tijekom rujna i listopada i to na vrata kućanstava. Ukoliko ne dobijete svoj primjerak kataloga, možete ga prelistati na našim web stranicama ili ga preuzeti u najbližem Prima salonu. Mija, kakav nas namještaj očekuje u Prima salonima i u novom katalogu? Namještaj koji je izložen u našim Prima salonima i koji predstavljamo u novom katalogu je nastao u našem odjelu razvoja proizvoda i proizvodi se u našim tvornicama. Pri tome vodimo računa da zadovoljimo potrebe kupca, kako funkcionalno, tako i estetski, i pratimo trendove u svakom slučaju, pa tako razvijamo program namještaja od klasičnog, tradicionalnog, pa sve do modernog i minimalističkog stila. U proizvodnji namještaja koristimo kvalitetne materijale, tako u pločastom namještaju osim kvalitete nudimo i veliki izbor boja i dekora. U tapiciranom namještaju nudimo visoko kvalitetne tkanine, a u našim proizvodima od masiva kao što su stolice, blagovanski stolovi, te konstrukcija tapiciranog namještaja možemo biti ponosni što koristimo kvalitetan slavonski hrast i bukvu. Mija, na ovoj kuhinji se osjeti da je napravljeno od najkvalitetnijih materijala, pa me zanima od čega polazite kad razvijate nove kolekcije? Osim naravno vizualnog dojma, jako nam je važna i funkcionalnost, stoga uvijek nastojimo kupcu ponuditi inovativna rješenja koja će mu biti korisna. Razvijamo namještaj u istom stilu kako bi kupac, ako želi, mogao cijeli stan opremiti u istim materijalima, dekorima i bojama. Možete li nam predstaviti jedan takav program? Pa evo, odličan primjer takvog programa je ova kuhinja Liberta ispred koje stojimo, gdje osim velikog izbora elemenata koje nudimo našim kupcima, nudimo i veliki izbor materijala, boja i dekora. Pa se nalazimo u jednom predsoblju. Pa evo, za predstavlje ovo je specifično što je to isto iz programa Liberta, znači inspirirani tom kuhinjom, razvili smo i programe predsoblja, ali i dnevnih boravaka, gdje u principu ovo što je sada ovdje izloženo, to su samo primjeri takvih sastava, a svako si može prilagoditi svojem prostoru, svojim željama i potrebama. Open space. Pa evo, za Open Space Prima je otišla još i korak dalje, te nudimo veliki izbor tkanina, a specifično je što te tkanine možete izabrati i za vašu omiljenu garnituru, a isto tako i za blagovanske stolice. Ana, za kraj, kakve nas pogodnosti očekuju za kupovinu u Prima salonima? Povodom preuređenja našeg salona u Vinkovcima pripremili smo super uštede od danas pa sve do 22. rujna. Tu je 40% uštede na premium garniture i dnevne sobe, 40% uštede na spavaće sobe i tapecirane krevete, te madrace, podnice i naš program spavanja. Tu je također i mogućnost plaćanja na 24 rate bez kamata neovisno o iznosu kupovine. Hvala vam puno, vas pozivamo, posjetite Primine salone, iskoristite sve mogućnosti do 22. rujna i opremite svoj dom najkvalitetnijim hrvatskim namještajem.